Dobar večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Mrežu politike. Vaš i moj gost je Robert Blažinović, ravnatelj uprave za industriju, poduzetništvo i obrt pri Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer, zahvaljujem se na pozivu, srdačan pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, ono što možemo reći, informacija na razini država vezana za vaš sektor, najveća proizvodna investicija u Hrvatskoj dogodit će se u Osijeku, možemo reći investicija u posljednjih 20 godina. Je li točno? Američka tvrtka gradi centar izvrsnosti. O čemu je riječ? Točno je, međutim, samo bih vas ispravio, dakle, dogodila se već, dakle, osim što je, imali ste i priliku prije nekoliko tjedana, odnosno, ja bih rekao desetak dana, dakle, je bilo već i predstavljanje same investicije od strane investitora, same jedinice lokalne samouprave, odnosno grada Osijeka, i predstavnika Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Ono što je ovdje bitno za napomenuti prije nego što odgovorim konkretno na vaše pitanje, dozvolite mi nekoliko uvodnih riječi. Dakle, ovo je prije svega vrlo dobra ili ako mogu reći odlična vijest prije svega za Osječko-baranjsku županiju, onda i za samu Republiku Hrvatsku, a i samo i za djelatnike, odnosno kolege u Ministarstvu gospodarstva koji su na tome radile. Dakle, što se tiče same investicije, ono što mogu govoriti, dakle, treba uzeti u obzir da je Republika Hrvatska uzeta u određenu listu zemalja u samom početku, kada je investitor gledao gdje će investirati, odnosno koju će lokaciju izabrati, koja mu je lokacija najpovoljnija. I naravno za odluku o gdje će investirati, dakle, kao što sami znate, postoji nekoliko parametara koji su vrlo bitni da bi potencijalni investitora, da ne govorim o ovom konkretnome, odlučio da će doći u ovom slučaju Republiku Hrvatsku. Pa dakle, tu treba ispomenuti i poticajno investicijsko okruženje koje ovo ministarstvo zajedno s Vladom Republike Hrvatske već godinama unaprjeđuje. Dakle, ne možemo reći da je situacija uvijek super i odlična. Dakle, iza svega ovoga stoje godine i godine truda i rada. Treba spomenuti, dakle, da Ministarstvo gospodarstva već duže vrijeme kreira investicijsko zakonodavno okruženje, pa jedan dio je i zakon o poticanju ulaganja koji je u samoj primjeni od 2009. godine pa na ovamo, ali nećemo ići tako daleko. Pa imate tu i zakon o strateškim investicijskim projektima, pa zakon o istraživačkim projektima, u inovacijskim istraživačkim projektima, dakle, gdje država u sve benefite lokalne jedinice i samouprave daje i ona nekakve povratne faktore koje su potencijalnim investitorima interesantni. Ali ovdje treba svakako i čestitati Osječko-baranjskoj županiji prije svega, jer su i oni zajedno sa nama dugi niz godina radili na kreiranju tog poticanog investicijskog okruženja. Možemo reći da je najveći benefit tog projekta zapošljavanje ljudi. Znači, 1500 zaposlenika, doista to je veliki broj, pogotovo za jednu regiju koja doista treba takav vjetar u leđa. Slažem se s vama, to je impozantan broj. Dakle, naravno, mi kad govorimo i o samoj strukturi hrvatskog gospodarstva, mi smo uvijek govorili da Hrvatskoj presušno trebaju proizvodne investicije, ali ne proizvodne investicije niske dodane vrijednosti, nego proizvodne investicije visoke dodane vrijednosti. Dakle, ovdje ne cijeli broj od 1500 ljudi, dakle, bit će tu ovdje izvjestan broj ljudi koji su sposobni, koji će biti sposobni kad uđu u okruženje, dakle, stvarati tu dodanu vrijednost, a ta dodana vrijednost kad se krene stvarati, dakle, ona onda kreira i bolje plaćena radna mjesta. Hoće to biti pokretač gospodarstva za područje Slavonije? Takve investicije naravno da mogu biti pokretač gospodarstva, ali se moram tu nadovezati sa još jednom temom, odnosno sa još jednom činjenicom. Dakle, mi svi znamo kako država na državnoj razini, tako i na razini jedinice lokalne samouprave, dakle, ne kreira jedinica lokalne samouprave radna mjesta. Dakle, ona mora kreirati okruženje. Dakle, vi se sjetite, proteklih godina Republika Hrvatska je jako puno sredstava, odnosno vrlo izdašan iznos financijskih sredstava davala putem natječaja jedinicama lokalne samouprave kako bi upravo to investicijsko okruženje unaprijedila. Govorimo o poslovnim zonama, industrijskim zonama koje su opremljene, koje jednom trenutku, ako se smijem kolokvijalno izraziti, mogu primiti i ovakve investicije ove veličine. Za Osijek moram spomenuti, dakle, iz svog vlastitog iskustva, a radio sam jako puno na privlačenju u
prijašnjem životu, mm-hmm. odnosno u prijašnjem poslu sam radio jako puno na privlačenju investicija u Republiku Hrvatsku na državnoj razini. Dakle, ja ne bih sada isticao različite jedinice lokalne samouprave, recimo, ali Osijek i taj slavonski dio, moram reći da su daleko otišli u unapređenju te poslovne infrastrukture mm-hmm. koja je potencijalnim investitorima zanimljiva. Još jedna velika investicija u Hrvatskoj, projekt robotaksija koji razvija poznati investitor, poduzetnik, inovator Mate Rimac. Europska komisija odobrila je Hrvatsku državnu pomoć u iznosu od 179,5 milijuna eura. Što očekujete od ovog projekta? Dakle, očekujem, ako smijem biti jednostavan i ponizan, ako se smijem tako izraziti, očekujem sve ono što očekuje druge zemlje članice od ovakvih vrsta investicija. Zašto vam to govorim? Investicija gospodina Rimca je investicija koja je pretpoznata na razini Europske unije, odnosno Europske komisije, kao projekt od posebnog interesa, odnosno strateškog interesa za Europsku komisiju. Dakle, uz druge zemlje članice, dakle, mi smo sudjelovali kao Ministarstvo gospodarstva u jednom prethodnom razdoblju koje je bilo prije 2 godine, gdje smo aktivno radili na identifikaciji ključnih niša, ako smijem tako reći, odnosno ključnih područja za koje smatramo da će stvoriti dodane vrijednosti u gospodarstvu, i kreirali 6 područja od strateškog interesa za Europsku komisiju. Investicija Mate Rimca je jedna od tih. Dakle, očekujem, dakle, naravno, pošto se i sami rekli u svom uvodu, dakle, poduzetnik koji prednjači u idejama, u inovacijama, naravno, uz podršku, ako smijem reći, i treba i to spomenuti, dakle, i jedinice lokalne samouprave, ali naravno i uz podršku centralne države, dakle, da svoje ideje i svoje investicije prije svega komercijalizira, odnosno implementira. Dakle, ono što on s ovom investicijom planira, dakle, ili ono što mu je vizija i misija, koliko sam ja razumio, ono što nam je prezentirano u Ministarstvu gospodarstva, to je u svakom slučaju novi koncept, odnosno nova paradigma koja bi trebala pokrenuti ostali dio gospodarstva. Mm-hmm. Jer ako promatamo razdoblje, referiramo se, dakle, na automobilski sektor. Dakle, Republika Hrvatska nema direktnog, odnosno u Republici Hrvatskoj se nije dogodio to iz opće kulture ili opće poznato, da znamo da se automobilski sektor pozicionira uglavnom u Češkoj i Slovačkoj zbog tada u tom trenutku objektivnih okolnosti koji su tada vladali u tom trenutku. Mi smo imali nekakve druge probleme, pa u tom kontekstu su takve investicije Republiku Hrvatsku zaobilazile. I ovo je dosta zanimljiva priča, tako, kako govorimo o robotaksijima. Tako je, ovo može biti, ja bih rekao, neću reći prilika, ali ovo može biti, odnosno jest prilika, ne samo za Matu Rimca, nego i sami lanac vrijednosti koji bi trebao nastati nakon toga. Uz ovako velike inovatore poduzetnike možemo reći da oni koji značajno doprinose hrvatskom gospodarstvu su obrtnici. Za njih se kaže da su najžilavija skupina društva vezanih uz naravno gospodarstvo. Hrvatska bilježi značajan porast obrta. Samo u prošlu godinu 7,3%, u odnosu na 5 godina ranije čak trećinu više obrta. Je li to uzrokovalo situacija na tržištu, dakle, značajna potreba za određene zanimanja? Kako to gledate? Pa pitanje je pogođeno, ali je složeno. Uh-huh. Dakle, u svakom slučaju ono ne može biti jednoznačan odgovor, ne može biti jednoznačno, kažem da, to su potrebe tržišta. Da. Vi jako dobro znate ja bih odgovor podijelio na 3 segmenta. Uh-huh. Jedan segment je, a vi to isto morate priznati tijekom vaših istraživanja i priprema prijašnjih emisija, jer vas pratim, mijenja se taj trend u kojem, ako uzmemo onaj ustaljeni konvencionalni trend da Hrvati baš nisu neki poduzetnici, da nemaju volje za poduzetništvom, da su radnici koji se zaposle u jednom poduzeću pa onda tamo čekaju mirovinu. Dakle, ja bih rekao da se taj trend mijenja. I djelomično odgovor na naše pitanje, ja bih rekao da je to posljed tog trenda, da sve više mladih ljudi ili ljudi koji su stekli određeno iskustvo i vani, ako baš hoćete, jer često u narativu imamo prisutnu situaciju kako se Hrvati iseljavaju i to se često prikazuje kao loša pojava. Uh-huh. Ja, a da me se krivo ne shvati, ne bih rekao da je to do kraja loša pojava. Ja mislim da Hrvati u svakom slučaju bi trebali otići u nekakvo drugo poslovno okruženje, steći određena znanja i vještine, i ta određena znanja i vještine, a da ne kažem kapital, eventualno dovesti ovdje u Hrvatsku i pokušati graditi
novu budućnost za, za, za naše gospodarstvo. Tako da je odgovor, dio odgovora na vaše pitanje je posljedica i ovoga. Dakle, mijenjanje tih trendova da ljudi naprosto ne žele više raditi za nikoga, nego žele biti, ako smijem kolokvijalno reći, sam svoj gazda. Druga stvar je, znači, trendovi koji su recimo vezani za IT sektor. Dakle, mi imamo situaciju da, da jako puno obrta se otvara na, na ime ICT industrije, dakle, gdje je, neću reći da su paušalni obrti, dakle, ali su obrti... Ali to je činjenica, dakle, to je sve na kraju više dana, je paušalni obrta, sve više intelektualnih tako obrta, je, to ste također to su upravo, novi obrtnici koji, koji se pojavljuju na tržištu, dakle, njih je praktički sada, više, gledamo samo Zagreb, više nego, nego klasičnih obrta. Točno, i, i taj trend je, uzima sve više i više maha, i on je, na kraju, što ste sami rekli, činjenica, što i potvrđuje Nacionalni državni zavod za, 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 za statistiku. I ono što, što treće pitanje, koje, odnosno treći segment koji bih rekao, dakle, da li je tome tako, pa dakle ima i posljedica tog, te inicijative, odnosno povrat potražnje tržišne, a i ja bih rekao da postoje i nekakve mjere koje i Ministarstvo gospodarstva kroz svoje razdoblje, jer mi već tradicionalno kroz svoj nacionalni budžet kroz prijedloge Vlade Republike Hrvatske, vlada često donosi mjere koje su četverogodišnje, trogodišnjeg obuhvata, gdje ciljano potičemo unapređenje, unapređenje obrtništva kroz stipendije, kroz naukovanja, kroz potpore tvrtkama koje preuzimaju zaposlenike, odnosno učenike, studente, ako baš hoćete, koji ih obučavaju. A vidimo zapravo da se u tom segmentu može jako dobro živjeti. Slažem se s vama u potpunosti, obrti, pogotovo netko ko radi, ili tako, tako je, ko je živio, ako smijem reći, od svojih ruku, ko ima sposobnost svojih ruku i od tih svojih ruku jako dobro zarađuje. A moram i napomenuti da smo mi određene mjere što se tiče samog dobivanja obrta, dakle u onom administrativnom, proceduralnom smislu omekšali, ako smije se tako izraziti, u tom smislu gledamo i da je to posljedica. I lakše otvoriti danas. Lakše otvoriti obrt, pa recimo primjerice majstorske ispite. Dakle, mi smo prije, mi smo promijenili praksu da, da, da su nam bili samo potrebni javnobilježnički papiri i potvrde od javnog bilježnika, nego sada netko ko nema, nije završio specifičnu školu, a ima 10-godišnje iskustvo, on može dobiti majstorsku, odnosno obrtnicu, da skratim priču. Dakle, i u tom kontekstu možemo, možemo ovaj, povezati u tom vašem pitanju, odgovor je, kao što sam rekao i uvodno, troznačan, ja bih ga na taj način odgovorio. Što je potrebno obrtništvu za daljnji razvoj? Dakle, evo, koliko će tu pomoći projekt majstorske škole u Sisku? A možemo reći da je to jedan strateški vladin projekt. Za sad, ono što bi ja mogao reći za majstorsku školu, dakle, što se tiče Ministarstva gospodarstva i zakonom okvira onog kojeg smo mi nadležni, dakle, Ministarstvo gospodarstva sa svoje strane odradilo sve, odnosno stvorilo zakonodavni uvjet, ako smijem tako reći, ovaj, da bi se taj projekt dogodio. Ono što, što ovaj, trenutno, kao što znate, dakle, Hrvatska obrtnička komora bi inicijalno je zamišljena i na takav način je i kroz zakon o obrtu, a i kroz pravilnik o majstorskoj školi je tako i definirano da Hrvatska obrtnička komora ima ekskluzivno ekskluzivitet, odnosno ekskluzivno pravo da bude nositelj majstorske škole i svega onoga što su si gospoda, odnosno naši kolege i partneri u obrtničkoj komori zamislili. Međutim, trenutno ono što sada radimo, dakle, odgovor naše pitanje je da, ali, ali isto tako projekt treba u onom inicijalnoj fazi kako je zamišljen i sa brojem ispita, kako je zamišljen, mislim da je složen, je projekt uglavnom. Složen je u svakom slučaju projekt i projekt u svakom slučaju treba proći između ministarstava kao koordinacijskih tijela, dakle, interdisciplinarno, i Ministarstvo gospodarstva je uključeno, i Ministarstvo regionalnog razvoja zbog samog Siska kojeg ste spomenuli, Ministarstvo rada, jer postoji interes, dakle, i oni daju potpore u kontekstu određenih zanimanja, pa na kraju dana i Ministarstvo znanosti, koje također treba reći svoj obol, dakle, trenutno je, ja bih rekao, osnovana jedna neformalna radna skupina koju biti taj projekt na jedan način provodi screen na njemu i, i ovaj, u biti u svakom slučaju upitnost tog projekta ne, ne postoji, međutim on mora biti u jednom drugačijem obliku. A opet, s druge strane, time što je smješteno u Sisku, može pomoći i tom kraju koji je potresno razrušen. Naravno, znamo sad. Nedovoljno razvijen. Tako je, nedovoljno razvijen, recentna događanja, nažalost, što se tiče potresa na kraju dana i sama industrija koja je bila specifična za Sisačko-moslavačku županiju, sam Sisak, dakle, to znamo što, što se u zadnje vrijeme događalo, tako da u tom kontekstu, u tom kontekstu ovakav projekt i tekako će biti od, neću reći da će riješiti sve probleme, no, ali može doprinijeti tome. Ako će ta majstorska škola na neki način rezultirati sa većim brojem majstora koji će kvalitetno raditi svoj posao, u svakom slučaju
win-win situacija, kako bi se reklo, i za poduzetnike i za građane koji doslovce imaju veliki problem sa činjenicom da ne mogu kada im je potreban majstor dobiti ga u kratkom trenutku. Potpuno ste u pravu u tom dijelu što navodite. Dakle, to ja mislim da svatko u našem svakodnevnom životu to je osjetio na svojoj koži. Dakle, da li je to pitanje promjene automobilskih guma, da li je promjene ulja ili ne znam nečeg trećeg. Dakle, to je izvjestan problem i mi opet govorimo. Dakle, mi ispred Ministarstva gospodarstva svjesni smo da ne možemo riješiti cjelokupni problem. Dakle, to je set faktora koji mogu unaprijediti trenutnu situaciju. Međutim, kažem, s ovim mjerama koje Ministarstvo gospodarstva već tradicionalno provodi, a i ono što smo osmislili za sljedeće razdoblje do 2027. čisto da imate informaciju, dakle, mi smo locirali približno 76 milijuna eura koji su u principu namijenjeni za poticanje ženskog poduzetništva, za poticanje ciljanih obrta, onih koji naravno nedostaju na tržištu rada. Dalje nastavljamo sa stipendijama, što kroz nacionalni budžet, što kroz OPKK, a i naravno i kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti. Dakle, u tom smislu vjerujemo da set ovih mjera koje nam sada stoje na raspolaganju kroz injekciju s financijskih sredstava može doprinijeti rješenju problema. Naravno da tu postoji drugi dio problema, dakle, to je sama popularizacija obrta. Dakle, da se odmaknemo, tu smo isto osmislili jednu mjeru s kojom ćemo krenuti, ja vjerujem, na jesen, dakle, gdje ćemo promovirati obrtništvo kao jedan zdravi život, ako smijem tako reći, odnosno nešto što je poželjno. Dakle, da što ima i tradiciju. Veliku, što imamo na kraju dana i tradiciju. I na kraju, gdje to povezujemo i sa samim školama, odnosno sa učenicima, gdje želimo popularizirati da je obrtništvo u redu i da na kraju dana u nekim slučajevima, ako smijem i tako se izraziti, dakle, a što ste vi u uvodu spomenuli, dakle, da daleko više jedan obrtnik i zarađuje, ako hoćete, što je većini nama može biti motiv u smislu standarda života, ne znam, ako neću sad imenovati nekakve fakultetske diplome, ali to je čest slučaj. Pa vidimo i projekte regionalnih centara kompetentnosti koje se provode praktički u cijeloj Hrvatskoj, gdje su škole određene tehničke dobile mogućnost nadogradnje prostora, opremile taj prostor sa vrhunskom opremom, na koji će se, evo, budući majstori educirati. Tako je, educirati. U svakom slučaju, oni će nakon srednje škole već biti vrlo tražena radna snaga. I dobrim dijelom gotova radna snaga. Jasno. Pogotovo ovisnimo sada, vi ste spomenuli centre, dakle, ovisno o tradiciji tog područja o kojem govorimo, dakle, ali mislim da je to isto jedna dobro pogođena mjera, dakle, gdje se, ja vam to mogu reći na jednom primjeru, opet jedne jedinice lokalne samouprave, gdje ne bih htio imenovati, da ne bi ispalo sad da favoriziram tu jedinicu lokalne samouprave, ali dakle, gdje je to jedan nadomjestak i poticaj potencijalnim investitorima da ulože na to područje, jer na tom području znaju da ima dovoljno izdašne radne snage koje mogu ne pripremati godinama, nego gdje oni su za 2 do 3 mjeseca već spremni za ulazak određene pogode. Da. Obrtnici su preživjeli dvije, ajmo tako reći, teške godine. S jedne strane pandemija koronavirusa, koja mnoge blokirala u radu. Onda veliki problem sa nezapamćenom energetskom i ekonomskom krizom. Međutim, mnogima je veliki teret cijena najamnine poslovnih prostora. One su značajno porasle. Kako im se tu može pomoći? Tu ste u pravu kad kažete oko ovog dijela najamnine poslovnih prostora. Dakle, vlada, kao što i sami znamo, vlada je donijela određene mjere koje su bile usmjerene na ako smijem tako reći, energetske troškove, pa ako se sjetimo COVID-19, dakle, usmjerenost na plaće i sačuvanje tih radnih mjesta, koje je nama tada bilo vrlo, vrlo važno. Međutim, ja mogu spomenuti jedan dio, to mislim da nije baš previše medijski eksponirano, odnosno ne postoji ta svijest da takva jedna vrsta postoji. Dakle, što se tiče državnih prostora u jedinicama lokalne samouprave, dakle, vi imate situaciju gdje vi kroz zakonodavni okvir, investicijski zakonodavni okvir koje mi smo osmislili, a i obrtnici kao takvi se mogu prijaviti, dakle, na području jedinice lokalne samouprave gdje postoji državni prostor, dakle, država kroz ulazak potencijalnog investitora, obrtnika u taj prostor, država mu kroz, ajmo reći, potporu, a potpora bi bila, dakle, da mu se taj prostor daje za džaba, odnosno da ga ne plaća, ali da ga održava,
Dakle, ta vrsta najamnine se smatra potporom i kao takva bi mogla biti u određenom trenutku, ja bih rekao, pomoć i djelomičan odgovor na vaše pitanje. E sad, mnogi kada razmišljaju koji poslovni subjekt otvoriti, na neki način zaziru od obrta, u smislu znajući da obrtnik garantira sa cjelokupnom vlastitom imovinom. Razmišljate li, evo, kao ministarstvo, tako nešto promijeniti, u principu da nisu tu samo uključeni obrtnici, odnosno da se ta stvar ukine, jer pitanje zašto obrtnici, a ne i drugi? Jasno je pitanje, pitanje je legitimno i na mjestu. Ja bih samo u odgovor na vaše pitanje, dakle, ja vam sad u ovom trenutku ne mogu decidirano odgovoriti zašto da ili zašto ne, međutim, vi ste vrlo vjerojatno svjesni, dakle, da što se tiče zakonodavnog okvira koji regulira obrtništvo u Republici Hrvatskoj, mi smo trenutno u izmjenama i dopunama zakona. Dakle, i naravno da ćemo kroz radnu skupinu koja je sastavljena i od interesnih skupina, prije svega govorim o Hrvatskoj obrtničke komore na svim razinama, dakle, da ćemo iznijeti, odnosno izaći sa određenim prijedlozima. Pa ćemo vidjeti u samoj proceduri donošenja samog akta da li će i ova ideja u kojoj ste vi sada spomenuli proći. Ovakvi pokušaj je bilo, dakle, ovo što ste vi pitali, dakle, ovo je već, ja bih rekao, kritični dio pitanja koji se često postavlja, tako da u tom smislu, kažem, trenutno smo u toj proceduri, pa u kontekstu toga, dakle, vidjet ćemo hoće li... Onda je bilo riječi o pravu ulaska u PDV, tako tražilo se nekakvih 50.000 eura da bude granica, to je i HOK zatražio. Tako je. Pa i smanjenje... To su stvari koje ćete razmotriti. To su sada stvari koje će se razmotriti, dakle, to su stvari koje su, ja bih rekao, na stolu, i to su stvari koje između ostalih, koji su predmet razgovora. Evo, dakle, još imamo par minuta do kraja prvog dijela emisije. Ono što u svakom slučaju bih htio komentirati, posljednjih dana mediji pišu kako nas očekuje nestašica dizela. Točnije da se na sve više benzinskih crpki u Hrvatskoj više ne toči obični dizel. Možete li ovo potvrditi, odnosno što se događa na tržištu? Ono što bih ja u svakom slučaju htio reći, dakle, činjenica je da dizela ima. Dakle, ja ne bih to nazvao nestašicom, znači dizela ima, ali ono što u svakom slučaju ne bih dalje ulazio u komentare i rasprave, dakle, ja ne bih ulazio u poslovnu politiku pojedinog distributera i onda tumačio zašto je nešto vidljivo ili nije, ali uglavnom u svakom slučaju nestašica ne bih je nazvao nestašicom, odnosno dizela neosporno ima. Da, pa možda tome ide ovoga u prilog, odnosno činjenica da ne bi trebalo nestati dizela, to da je u Riječkoj rafineriji nafte ponovno krenula proizvodnja goriva u punom kapacitetu, u pitanju je modernizacija u koju INA ulaže više od 630 milijuna eura, riječ je o projektu nadogradnje rafinerije. To bi u principu predstavljala određenu sigurnost, izučito ta investicija. Da. Tako je, apsolutno da. I sam ministar je bio prisutan na otvaranju rafinerije prije nekoliko dana, gdje je praktički to i potvrdio i rekao kao, i naravno to spomenuo kao jedno pozitivni iskorak INA-e. Kao što znate, jedan od, neću reći otvorenih pitanja, ali jedna od glavne komponente je vakuumsko plinsko ulje. Dakle, znamo odakle isto dolazi i znamo da je ono na listi sankcija, ali isto tako i znamo da je INA zajedno sa svim nadležnim tijelima unutar Vlade Republike Hrvatske, odnosno ovdje ću spomenuti Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, dakle, odradilo sve potrebne radnje da cijela priča, odnosno cijela ova investicija ide u onom smjeru koja je zacrtana. Dakle, osim Riječke rafinerije, modernizirana bi trebala biti i Kutinska Petrokemija kojom upravljaju turski investitori. Imate li informacije hoće li tu napokon uskoro početi toliko željena, odnosno potrebna, možemo reći, proizvodnja, dakle, hrvatska poljoprivreda vapi za takvim gnojivom? Dakle, ono što ste upravo recentno je se i dogodilo potpisivanje ugovora o prijenosu između prijašnjih, ja ću ih nazvat prijašnjih sponzora, jer su tako imenovani u ugovoru o dokapitalizaciji društva Petrokemija, u odnosu na tursku Yildirim grupu. I dakle, turska Yildirim grupa trenutno ima većinski paket dionica u društvu Petrokemija. Ali ja bih vam samo htio dati jedan okvir, ako mi dopustite nekoliko rečenica. Imamo još evo 2 minute do kraja. Ako mi dopustite, Republika Hrvatska još 2018. godine, kad je tada bio problem, otvoreno pitanje Petrokemije, dakle, uskočila, odnosno dadila sve potrebne mjere, što
prema tržišnim načelima i zakona o tržištu kapitala, a što prema smjernicama Europske komisije o nefinancijskim poduzetnicima u teškoćama. Dakle, Republika Hrvatska se tada u razdoblju 2008. kada se isto, ako smijem tako reći, Petrokemija spešavala, dakle, ponašala kao investitor i preuzela sve dugove Petrokemije, odnosno iznosu 450 milijuna kuna, pretvorila te dugove koje je preuzela u vlastiti kapital, provela restrukturiranje, odnosno djelomično čišćenje, ako tako smijem reći, bilance društva, da bi potencijalni investitori u to vrijeme, a tadašnji, a prijašnji, nedavno prijašnji vlasnici, ušli u kompaniju i bili do praktički jučer, ako smijem reći. Ali odgovor na vaše pitanje, dakle, mi ono što očekuje, jer Vlada Republike, ne Vlada Republike Hrvatske, nego Centar za restrukturiranje i prodaje koji po zakonu u ime Vlade raspolaže dionicama koja su u državnom vlasništvu, dakle, mi smo i dalje pojedinačno najveći dioničar u društvu, međutim, Turska jedin grupa u svakom slučaju ima upravljačka prava. Tako je, može kreirati politike, poslovne politike. Evo, radnici su konkretno nezadovoljni sa njihovim odlukama da ovoga više nemaju smjenski rad, što im automatski znači 20% manja mjesečna plaća. Koliko je meni poznato, došle su te informacije i do nas. Prije svega, neću reći da loptica, ali prije svega su odluke na strani uprave i na strani nadzornog odbora. Republika Hrvatska u Petrokemiji ima dva člana nadzornog odbora još uvijek i dakle i oni imaju tamo nekakvu prije svega i odgovornost, a i nadležnost gdje mogu djelovati i naravno vidjeti s upravom o čemu je konkretno riječ. Ali ono što mi kao država ili ako smijem reći vlada očekuje u svakom slučaju ono što smo ugovorom i definirali. Dakle, sada je vrijeme, ono što ste i sami rekli, za pokretanje proizvodnje, vrijeme je investicija u okoliš kako bi naša Petrokemija i dalje funkcionirala i proizvodila gnojivo za hrvatske poljoprivrede. Vidjet ćemo kako će se situacija dalje razvijeti. Ono što u svakom slučaju možemo reći jednu sličnu paralelu kad povučemo sa Đurom Đakovićem, tamo je puno svijetli primjela, međutim o tome ćemo u drugom dijelu emisije. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Evo, vraćamo se nakon jednog kratkog bloka reklama ponovno s vama. Evo nas natrag, poštovani gledatelji, Robert Blažinović, ravnatelj Uprave za industriju, poduzetništvo i obrt, vaš je i moj gost. Gospodin Blažinović, završili smo prvi dio emisije sa kutinskom Petrokemijom i konstatirali neke stvari, dakle da tu još moramo vidjeti što će se dogoditi oko ovih radničkih prava, s obzirom da upravljačka prava ima turski investitor. Situacija sa Đurom Đakovićem je puno, ajmo tako reći, pozitivnija gledajući radnička prava. Radnici su tu puno zadovoljniji. Prošlo je restrukturiranje, je li tako? Država je najveći pojedinačni vlasnik. Tako je, dakle, društvo Đuro Đaković je u razdoblju od pred kraja 2018. početak 2019. Tada, kako nam je uprava društva informirala, a tada je Republika Hrvatska isto bila većinski, neću reći većinski pojedinačni, ali bila je na iznosu negdje oko 44% vlasništva. Dakle, su nas informirali da imaju određene probleme sa likvidnošću, odnosno otkazivanjem određenih kreditnih aranžmana od poslovnih banaka, odnosno, da skratim priču, društvo je bilo u teškoćama. I Ministarstvo gospodarstva je u tom razdoblju od 19. pa do danas, zajedno sa kolegama u Europskoj komisiji, dakle, odradilo sve potrebne radnje kako bi se stvorili uvjeti da potencijalni, tada u to vrijeme, potencijalni češki investitor uđe u vlasništvo društva, što se i na kraju dogodilo. I ono što ste vi spomenuli vezano za radnike, dakle, u tom razdoblju cijelog tog procesa, jer to je ipak proces, ljudi naši, pogotovo prosječan čovjek smatra, evo, mi smo donijeli sad nekakvu odluku i mi sad trebamo ići po toj odluci. Međutim, ipak, vi s obzirom smo i mi članica Europske unije, da naravno nekakva pozitivna prava ili i zakonske okvire poštujemo, dakle, to je jedan proces koji je trajao na kraju godinu i pol dana, gdje su trebali podnijeti se izvjesni napori, što na strani nadzornog odbora, što na strani samog ministarstva, kao nadležnog ministarstva, da bi se stvorili uvjeti da bi češki investitor, danas većinski vlasnik DD Acquisition, postao, odnosno upravljao kompanijom. I ono što mi čujemo, što formalno, što neformalno od strane i investitora, a i radnika, ako hoćete, dakle, da su to pozitivne informacije. Dakle, što se tiče radnika, traže non-stop nove radnike, imaju potrebu za novom radnom snagom, da su plaće praktički definirane, odnosno potvrđene onim kolektivnim ugovorom koji su društvo, odnosno koji su radnici imali ranije i da su uvedene određene vrste nagrade
za one radnike koji su više motivirani, koji više žele, dakle gdje praktički mogu zaraditi vrlo, vrlo dobru plaću, odnosno imati jako dobre uvjete u okolnostima kojima rade. Ono što je preostaje pred Republikom Hrvatskom, dakle ono što je dio ugovora o dokapitalizaciji, ako smijem tako, odnosno ne tako smijem reći, nego tako je, i ono što je pred obaveza ministarstva, gospodarstva, odnosno države pred Europskom komisijom, da se provede trogodišnji program restrukturiranja, mjere koje su odobrene, to se trenutno radi, Republika Hrvatska još određena jamstva u društvu ima, koje će se nakon programa restrukturiranja pretvoriti u vlasnička prava Republike Hrvatske, ali to ne bi smio dalje iznositi činjenice, dakle to je nešto što je dio ugovora i što je praktički imao oznaku povjedljivosti, tako da bi tu stao, ali u ovom trenutku mislim i svi očekujemo, ali uvjereni smo s obzirom na temelj informacija koje sada imamo i koje vidimo da dani za Slavonsko-brodsku kompaniju su pozitivni, da je budućnost pozitivna. Evo i jučer je bila objava na stranicama burze da su Đuro Đaković specijalna vozila potpisali novi ugovor od, ako se dobro sjećam, 130 milijuna eura. Tako dakle, da se novi posao stvara, novi vlasnik je donio nova pravila, novu organizacijsku strukturu, a i naravno po ovome što proizlazi i novo tržište. Kakva je situacija sa brodogradilištima, škverovima, znači pulski, riječki? To je nešto što uz sve mjere koje, što vi ste to nekoliko puta ispomenuli tijekom emisije, dakle COVID, energetska kriza, rat u Ukrajini, sve su to okolnosti koje jednostavno moramo reći da nismo navikli. To nije nešto što je za nas pod navodnicima bilo normalno u razdoblju 2019. ili 2018. godine. Dakle, ovo su sada nove okolnosti. I u sve to što sam naveo, i Ministarstvo gospodarstva i Vlada Republike Hrvatske aktivno sudjeluju i na rješavanju otvorenih pitanja koje su vezana za škverove i u Puli i u Rijeci. Dakle, vi znate da je tadašnja najveća grupa, odnosno Uljanik grupa, da je 2018. godine završila u stečaju, da je Republika Hrvatska platila, odnosno porezni obveznici, da su platili 4,5 milijarde kuna državnih jamstava koji su bila protestirane na ime neizgrađenih gradnje. Dakle, brodovlasti su aktivirala jamstva i njima su, naravno, država je za njih jamčila i država je njima isplatila prodaj, odnosno prodajnu cijenu broda koju je tada Uljanik grupa ugovarala. Iz jednog dijela, dakle u Puli, kroz stečajni postupak, kroz odbor vjerovnika, kroz ideje koje su bile kroz to razdoblje stavljene na stol, dakle, niknula je nova kompanija, a pod navodnicima nova kompanija Uljanik brodogradnje 1856, koja ima svoju strukturu vlasništva od Uljanik brodogradilišta DD u stečaju, od Republike Hrvatske i pojedinačnih, ja bih rekao, privatnih investitora. To društvo je trenutno priprema se za prodaju, dakle ulazak strateškog partnera koji će nastaviti proizvodnju. 3. maj je, isto tako treba naglasiti da u Uljaniku, dakle, država je već dala dva jamstva za gradnju brodova, jedan ribarski brod manje veličine i jedan dok za izraelskog naručitelja. A što se tiče 3. maja i riječkog škvera, tu je situacija malo kompleksnija, odnosno malo teža, ako smijem tako reći, u smislu proceduralnom. Dakle, 3. maj nije nikad završio u stečaju, iako je u vlasništvu Uljanik grupe koja je završila u stečaju, gdje su radnici tada u tom razdoblju bili praktički nekoliko mjeseci bez plaće, bez dohotka, ali su ostali uz kompaniju zajedno sa upravom. I gdje je Vlada Republike Hrvatske 2019. godine stvorila preduvjete, iskomunicirala sve sa Europskom komisijom u smislu tržišnog natjecanja, gdje smo od Europske komisije dobili odobrenje da možemo ići u cijeli taj proces i da se možemo ponašati kao vjerovnici u cilju da zaštitimo interes, odnosno da pokušamo vratiti dio štete koje smo imali na temelju protestiranih državnih jamstava. I 3. maj trenutno je završio recentno prošle godine sa 3 velika projekta. Dakle, mi smo se tu ponašali kao vjerovnici i dobili smo pravo da završimo tri projekta koja su bila u visokoj fazi gotovosti. To su vam brod za prijevoz automobila, jedan brod za prijevoz nafte i 3. za prijevoz rasutog tereta za kanadskog naručitelja. I u trenutnoj situaciji, što se tiče 3. maja, dakle, sada se stvaraju preduvjeti prije svega na razini uprave, nadzornog odbora, da se stvori kompanija u koju će se staviti svi potrebni radnici, u kojoj će se staviti sva potrebna oprema namijenjena za gradnju brodova i koja će nastaviti svoj put
u bližoj budućnosti, isto tako kao i slučaj Pule, tražiti strateškog partnera. Evo, nadamo se da će ta cijela situacija zaživjeti i da u principu konačnici oni ljudi koji znaju taj specijalizirani posao, baš sam to htio reći, da. Dakle, da će imati ovoga za kruh, kako bi se rekao. Jer zašto to vlada sve radi? Zato što je se dokazalo da još na tom području riječkog bazena postoji kritično znanje, što potvrđuju i europske, eminentne europske kompanije koje otvaraju tamo svoja predstavništva na području Rijeke, svoje projektne urede. Dakle, znanje u specifičnom području postoji. I to, a s druge strane, to je jednako tradicija kao sve ono što smo prethodno govorili. U svakom slučaju, ta područja su uvijek bila vezana za škverove. Točno, ali kažem, ne samo zbog tradicije, najvažnije je znanje. Znanje ne smijemo izgubiti. Jednom kad izgubimo znanje, onda nam tradicija puno ne znači. Vladin paket mjera, dakle nešto što je u svakom slučaju pomagalo u ovoj najgoroj situaciji vezanoj uz inflaciju, uz poskupljenje energenata. Vladin paket je prije svega rezultirao smanjenjem cijene energenata. Međutim, iako su smanjeni ti ulazni troškovi u samoj proizvodnji, to se nažalost ne vidi na finalnom proizvodu, cijeni hrane i osnovnih higijenskih potrepština. Kako tu činjenicu komentirate? Dakle, da ako su ti ulazni troškovi jeftiniji, da nisu izlazni. Da su i ti izlazni ostali praktički jednako skupi. Dakle, danas evo, praktički odlazimo u trgovinu, vidimo da nam da sve moramo plaćati po 20% više možda nego prije nekakvih godinu i pol. Dakle, kao i na primjeru obrtništva kad ste me pitali nedavno, dakle, odgovor svakako nije jednoznačan i nije jednostavan. Dakle, ovo što ste spomenuli, vladine mjere, dakle, ono sve što smo mi iskomunicirali na razini i Ministarstva gospodarstva, koji je bio jedan od većim dijelom predlagatelj mjera, pa i na razini, što smo, opet kažem, ponavljam, sve smo to komunicirali na razini Europske komisije, pa i druge europske zemlje, odnosno države članice, su imale slične pakete mjera za svoje građanstvo i za svoje poduzetništvo. Dakle, postoji tu više faktora i dakle ne bi nikako smjeli ni staviti negativnu stigmu na naše poduzetnike i društvo i kompanije na kraju dana, jer oni su ti koji na kraju daju i stvaraju tu dodanu vrijednost u našem gospodarstvu i strukturi kako ona je. Međutim, dakle, ono što ja mogu reći i što znamo svi i što smo svjedoci, dakle, državna tijela i državne institucije su odradile maksimalne napore i kroz smanjenje i PDV-a i kroz ove mjere sada što se recentno događa za plaće i ako hoćete i u državnoj upravi, pa i ovo što je najavljeno od strane predsjednika vlade, pa od strane ministra gospodarstva. Dakle, sve su to mjere koje je vlada poduzela i stvorila okvire i uvjete da i ovaj drugi dio određeni teret poduzme. Jer nekako, evo, to vas pitam, u principu nekako je postalo normalno, dakle, kad sve poskupljuje, pa i, dakle, i ja ću poskupiti, uvjetno rečeno, makar mi ulazni troškovi nisu baš toliki da sad trebam poskupljivati, pa zvuči na neki način kao lov u mutnom, ono što je i vaše ministarstvo početkom godine na neki način upozoravalo. Ja ne bih govorio da je, gledajte, vi ste imali akciju u tom vrijeme kada je to bilo recentno, nakon to je, ako se dobro sjećam, to je bio početak godine, odnosno samo uvođenje evra, i sve se povezivalo sa uvođenjem evra, što naravno nije ni približno bilo točno i sad vi svi to znamo i svi to vidimo. Dakle, imali ste akcije, određene akcije i državnog inspektorata. Državni inspektorat je određene kazne, odnosno mjere proveo. Ono što mi na terenu znamo i što su nas i kolege iz državnog inspektorata i upozorile, dakle, ima određenih pozitivnih pomaka gdje se, ako smijem tako reći, ovaj dio koji ste rekli lova u mutnom, dakle, da se taj lov u mutnom i vratio, dakle, na početne pozicije. Sad, naravno da mi još uvijek je ta razlika inflacije jedino ono što govori statistika, a drugo je ono što mi osjećamo na svojoj koži. Uvijek su to razlici statistika, jedno je možete tumačiti na određene načine, odnosno u većem dijelu kako nekom odgovara, međutim ono je što mi osjetimo. Dakle, jasno, postoje tu još jedna velika razlika između tog silnog osjećaja i ono što stvarno Državni zavod za statistiku s obzirom na vremenska ograničenja, ako smijem tako reći, govori, odnosno izvještava. I ako odlaziš u nekoliko lanaca trgovine i vidiš isti proizvod praktički jednako skup, dakle, znatno skuplji u odnosu na prije godinu dana, čovjek se pita jesu li to dogovorene cijene? Nešto što je zakonom zabranjeno. Naravno, karteli i dogovori, naravno da je to zakonom zabranjeno, dakle, da tu Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja u svakom slučaju ima
ima, vjerujem, ima što za reći, ali evo i ovo što je Ministarstvo gospodarstva povelo ili pokrenulo što se tiče same web stranice glede pokazatelja cijena, dosta ljudi, bar u nekakvoj svakodnevnici znam, možda i sa podsmijehom reći, ali drugim dijelom, bar imate određenu situaciju, dakle, da možete transparentno vidjeti kakva je situacija, kakva su kretanja, pa u tom smislu možete donijeti određene odluke. 6 mjeseci za redom stopa inflacije se smanjuje. Očekujete li nastavak tog pozitivnog trenda? U svakom slučaju, dakle, to je pozitivna stvar, to je i prije dan ili dva ovaj vikend. Mm-hmm. Znamo da je u Dubrovniku bio skup sa Međunarodnim monetarnim fondom gdje je i sam guverner Hrvatske narodne banke prognozirao kakav su očekivanja što se tiče stope inflacije. Međutim, u svakom slučaju, koliko sam uspio popratiti njegov intervju, ali i ono što i sam sam ekonomist po struci, pa i svi mnogi ekonomisti, dakle, govore da je to pozitivna stvar i da je to pozitivno što se u ovom trenutku može dogoditi. Međutim, mislim da smo još uvijek svi oprezni, dakle, jer ta stopa inflacije, odnosno snizana putanja, ovisi o mnogim faktorima i ti faktori su još uvijek nepredvidivi, a u principu referiram se na rat u Ukrajini. Mm-hmm. Bez obzira što je Europska komisija, a mi kao članica Europske unije, poduzela od niz mjera kako bi se stabilizirala i energetski sektor i cijene i pokrenula određene inicijative koje su vezane za stratešku neovisnost država članica, odnosno same Europske unije. Naravno, svi znamo i prosječan građanina i oni koji odlučuju, dakle, da za sve je to potrebno vrijeme. Dakle, u ovom trenutku, da bi i Europska unija u onom svom budućem razdoblju koje planira, a to je 2050. da bude energetski neovisan kontinent, odnosno da bude kontinent koji neće referirati negativne emisije CO2. Dakle, za sve je to potrebno niz koraka, okvira, investicija, prije svega i javnih i privatnih, da bi se stvorili preduvjeti da bi mi, a na dio na vaše odgovor i pitanje, odgovor na vaše pitanje, dakle, da bi u nekom dužem razumu mogu reći, ok, sada je to to. Dakle, ova činjenica ovisi o mnogim faktorima, prije svega o ratu u Ukrajini. E, pa to sam htio pitati. Pokrene, koliko se zapravo ta ruska agresija na Ukrajinu ogleda, ajmo tako reći, na našu industriju poduzetništva? Znamo da prvih nekoliko mjeseci bio veliki problem u nekim granama industrije, nabavka sirovine. U međuvremenu pronađene su alternative, pa je taj dio malo niveliran. Međutim, kakva je sadašnja situacija? Pa, situacija se popravlja, nije daleko od one koja je bila 2019. i 2020. Ja sad ne bih išao, da ako smijem tako reći, u teorije zavjere i govoriti o nekakvim paradigmama, ali očigledno je da se okolnosti na globalnoj razini mijenjaju. Dakle, mi smo, ako hoćete i konkretno, dakle, kad smo pripremali dokumentaciju i podloge vezano za nacionalni razvojni dokument, odnosno nacionalni plan industrijskog razvoja i poduzetništva do 2027. radimo smo ih na jednim osnovama. Zajedno sa Svjetskom bankom smo raspravljali o tome kako svjetska ekonomija, pa onda i mi ovdje regionalno djelujemo na temelju globalnih lanaca vrijednosti. I sad ti globalni lanci vrijednosti su jednostavno raskidani. Dakle, Kina se zatvorila, Europa traži nekakve druge prilike, situaciju u Rusiji znamo, dakle, okolnosti koje su prouzročile, dakle, i u tom smislu koncept globalnih lanaca vrijednosti kao takvih u ovom trenutku ne može funkcionirati. Sad je pitanje, dakle, da li će se ti globalni lanci nabave, se skraćuju, naravno, idete na sigurne dobavljače koji će vam u sigurno u pravom vremenu onome koje ste zamislili moći dostaviti uslugu. Znamo li uopće što nas očekuje na jesen, na zimu, kada govorimo o cijenama energenata? Hoće li one ostati stabilne i pod kontrolom države? Pa ja ne bih ovdje prejudicirao odluke, međutim, u svakom slučaju, u dosadašnjem razdoblju, pa kažemo 2019. pa na ovam, otkad su nas ove zadesile ova dva disruptora koje niko nije na kraju dana mogao predvidjeti. Dakle, imali smo situaciju da je intervencionizmom države, dakle, su stvoreni određeni preduvjeti kako i ta razina zaposlenosti, pa onda i razina poduzetničke aktivnosti ostane približno jednaka u onom vremenskom razumu za koje smo smatrali da je normalno. Ja u tom kontekstu vjerujem i uvjeren sam, dakle, da će Vlada Republike Hrvatske i Ministarstvo gospodarstva sa svojim mjerama i prijedlozima i dalje ostati na istom tragu, odnosno zaštiti što hrvatsko poduzetništvo i obrtništvo, pa i hrvatsko radništvo, odnosno građanstvo. Kada smo govorili o rafineriji nafte, dakle, i o energetskoj sigurnosti, koliko su uopće održivi
dakle, održiva ta vrsta energije, odnosno fosilna goriva, u vremenu kada se sve više govori o zelenoj tranziciji i o vodiku kao energentu budućnosti. To je ono što se događa na razini Europske unije. Dakle, Europska unija je shvatila dakle, da ova situacija koja je bila recentna prije izbijanja ruske invazije na Ukrajinu da nije održiva, dakle stvara u određenu situaciju da je Europska unija ovisna o fosilnim gorivima i naravno nakon toga su uslijedili određene prije svega zakonodavne, ako smijem tako reći, radnje, stvaranje zakonodavnih okvira kako bi se energetska neovisnost postigla. Europska unija to trenutno radi na dva vrlo važna dokumenta. To je jedan dokument je takozvani akt o kritičnim sirovinama, jer smo utvrdili, odnosno pokazalo se da Europska komisija u kontekstu, odnosno Unija i države članice u kontekstu, ako hoćete, litija za proizvodnju baterija, dakle, nema nalazišta ili su vrlo male količine, dakle, gdje su počeli, neću reći agresivno, ali vrlo aktivno stvaranje partnerstva između drugih zemalja, ne samo Azije, nego Južne Amerike, gdje bi se u principu osigurala dobava za to evropske tvornice. Tek ćemo vidjeti koliko je ta priča održiva kada tako, govorimo o eksploataciji. Ali se stvaraju preduvjeti. A drugi vam je akt o takozvani Net Zero Industry Act, u kojem se u biti gdje je Evropska komisija identificirala 8 ključnih tehnologija, među kojima su, na primjer, solarni paneli ili dizalice topline ili ne mogu se sad sjetiti svih 8, ali u biti mreže koje će u principu na temelju koji se smatra da će Europska unija u budućem razdoblju osigurati tu neovisnost o kojem pričamo. Da, najavili ste do 2030. godine. 2030. smo rekli. Više od 2500 megavata iz novih obnovljivih izvora. Tako je, odgovor na vaše pitanje, znači sva potrebna dokumentacija da se to dogodi, koje su na razini Ministarstva gospodarstva, je ili u visokoj razini pripreme ili je pred objavom. Dakle, stvorili su se preduvjeti da se do 2030. prvo prije svega 2024. stvori 1,5 megavata povećanje što smo najavljivali, a što je i ministar često komentirao, a do 2030. 2,5, dakle, kroz solar, kroz vjetar, a sve ono što je potrebno da bi se to dogodilo je, dakle, u pripremi ili u visokoj fazi ili pred objavom ili iskomunicirano prethodno s Europskom komisijom, tako da se to tu se napravio vrlo jedan, ja bih rekao, kolege su napravili vrlo jedan težak i mukotrpan posao, ali mislim na obostrano zadovoljstvo svih u lancu. Ono što bi bilo svakako isto sa obostrano zadovoljstvo između građana i države, to da u principu se može dobiti poticaj, dakle, za ove obnovljive izvore energije i prilikom gradnje, recimo, kuće, a ne samo prilikom energetske obnove nekakve zastarile građevine. Dakle, kad već ideš raditi nešto novo, pa da onda u principu lakše financijski podneseš i u konačnici doprinosiš ovim na neki način ciljevima do 2030. godine. Tu zna nekada biti, ajmo reći, da se prosječan čovjek ili građanin malo izgubi u svim tim silnim, jer i natječajima na kraju dana, pa ima to što ste spomenuli, pa jedan dio natječaja provodi Ministarstvo graditeljstva, pa drugi dio Fond za zaštitu okoliša, tako slažem se djelomično s vama, tako da... A provodili ste, vaše ministarstvo provodilo natječaj za istraživanje geotermalnih voda, tu bi se kao trebalo promijeniti slika hrvatske energetike, je li tako? Dakle, evo, samo ukratko, na kraju ja bih samo ono što mogu komentirati, dakle, da je natječaj završio 1.6., da ima 16 prijava, da će povjerenstvo koje je osnovano i imenovano od strane ministra, dakle, da će provesti adekvatnu, transparentnu proceduru i nakon toga objaviti i onda možemo dalje detalje, ali u ovom... Ono što bi bilo jako poželjno, dakle, da bude na kraju ishod svega toga, da se građani počnu grijati zahvaljujući tim, jeli, geotermalnim izvorima energije. To je intencija na kraju dana. Da. Dok fosilna goriva ne zamijenimo, dakle, zelenom energijom, kako je trenutačna situacija sa LNG terminalom na Krku? Koliko uopće on rješava naše potrebe za plinom? Pa još 2015. godine, ako se sjećate, Vlada Republike Hrvatske donijela odluku, dakle, da je LNG terminal strateški investicijski projekt. I u tom trenutku, sad iz ove perspektive gledanja, možemo reći ili možemo se složiti da je to bio i vizionarski pothvat. Dakle, ja i sam bio član operativne skupine za LNG terminal, dakle, i na kraju to se pokazalo i uz sve nedaće i sve i određene vrste otpora, dakle, pokazalo se da je to, neću reći pun pogodak, ali da je to bila jako dobra odluka.
pogotovo nakon, na kraju dana što ga nije u potpunosti financirala Republika Hrvatska na kraju dana, nego i da je doprinos došao i od Europske komisije. Što onda nakon toga treba se reći, dakle, da je i recentnom odlukom vlade iz listopada, 22. listopada, ako se sjećam, dakle, donešena je odluka, dakle, da se ta sigurnost opskrbe oko LNG terminala pojača kroz gradnju plinovoda Zabok-Buksiljevo i Rogatac. Tako da sa slovenske strane, tako da u tom kontekstu, tako da u tom kontekstu su stvoreni svi preduvjeti, dakle, osim činjenice da je da je donešena i odluka, dakle, i povećanja kapaciteta, da su kapaciteti prodani do 2030. godine, ali da se dogodi ona činjenica koja je neosporna u ovom trenutku, a da je Republika Hrvatska hub energetski u ovom trenutku, što na temelju trenutne infrastrukture, ako govorimo o JANAF-u, pa sada LNG terminalu. Dakle, ono što bi mi u biti htjeli postati u vrlo bliskoj budućnosti, a to je, dakle, da opslužujemo zemlje srednje i istočne Europe. Energetsko čvorište, tako. Energetsko čvorište, dakle, da, znate sami, recentno pratili ste, dakle, da se, da je bavarski predsjednik, odnosno austrijski kancelar nedavno bio na otoku Krku, dakle, da postoje tu određene inicijative u tom dijelu. Tako. Je li nam potreban onda novi dobavni pravac vezan za projekt Azerbejdžan? Znači, dakle, iz tog dijela bi se moglo naći kao još jedno ajmo tako reći, alternativno rješenje, jer je ono nama uopće potrebno. Riječ je o projektu poznatom kao Jadransko-Jonski plinovod. Ako čitamo statistiku, ako govorimo o statistici, Republika Hrvatska ni prva dva mjeseca ove godine, ni prošle godine nije uvezla plina iz Azerbejdžana, odnosno nula. Ali je uvezla oko 90, uvezla je nafte, odnosno pretežito uveze naftu. Ali s obzirom da Europska komisija je otvorila pregovore, to ste isto upućeni i pratili ste, dakle, a mi smo članica Europske komisije, dakle, mi u svakom slučaju ćemo pozdraviti otvaranje novog, neću reći čvorišta, ali nove dobavne mogućnosti. Dakle, u svakom slučaju i na razini ministarstva smo imali određene bilateralne sastanke, tako da u svakom slučaju tu u ovom trenutku ono što možemo reći da smo pozitivno otvoreni prema tome, međutim, postoje puno preduvjeta koji se trebaju i dogoditi, a ja ću ih reći investicija prije svega da bi se to u punom smislu riječi i dogodilo. Evo, gospodine Blažinović, završili smo se emisijom. Hvala vam što ste bili u Mreži politike. Zahvaljujem se vama na pozivu i svako dobro. I vama, poštovani gledatelji, evo, hvala vam na vašoj pozornosti. Ugodan nastavak večeri, pozdrav od cijele ekipe, laka vam noć.